Poštovani gledatelji, dobrodošli u Mir iz zemlje. U ovo tjednoj emisiji donosimo. Na Splitskoj rivi održan je 21. sajam autohtonih proizvoda Dalmacio Sveti Cvitalo. U Krapinsko-zagorskoj županiji na vrijeme su shvatili da se bez kvalitetnog uzgojnog materijala ne može dobiti vrhunsko grlo. Delegacija Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj Europskog parlamenta boravi u Hrvatskoj. U sklopu upoznavanja europskih zastupnika s gorućim problemima hrvatske poljoprivrede, eurozastupnica Marijana Petir s delegacijom Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj Europskog parlamenta posjetila je distribucijski centar za povrće i voće u radnom centru Rakitovec i OPG u Lužanu kraj Soblinca. Desetero europarlamentaraca, predvođeni Marijanom Petir, posjetilo je obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo koje se isključivo bavi mljekarstvom u mjestu Lužan kraj Soblinca. Riječ je o najsjetljivijem sektoru poljoprivrede u svinjogojstvo, voćarstvo i povrtlarstvo. Zastrašujući su podaci da je od 2012. uvoz mlijeka u Hrvatsku povećan za 281%. Mi ćemo ovdje pokušati adresirati ono što nas najviše muči, od suzbijanja nepoštene trgovačke prakse u kojoj udjela, moramo priznati, imaju i njihove države članice. Jer kad pogledamo samo sektor mljekarstva, vidjet ćemo da se litra mlijeka na policama u maloprodaji nađe za 40 eurocenti. Ako znamo da je 50 eurocenti proizvodna cijena jedne litre, onda je pitanje koje nadomjestiti onaj transport i sve ostale troškove da to mlijeko proputuje pola Europe da dođe na naše police. Dakle, potpuno je jasno da neke države članice subvencioniraju svoju mljekarsku industriju kako bi se riješili tržišnih viškova, a mi tu još nismo uvijek stvorili instrumente koji bi pomogli našim proizvođačima. Isto tako i u svim ostalim sektorima, da ne govorimo o mesu koje se smrzava, odmrzava, prepakirava, otpakirava i završava ovdje. Ono što nije dobro za građane Europske unije, nije dobro za Hrvate. Petir je upozorila da Hrvatska nema strategiju za proizvođačke organizacije, zbog čega ne može povući novac iz EU fondova. Znamo da nam je potrebno organiziranje poljoprivrednika, jer ako se poljoprivrednici organiziraju, imat će jaču pregovaračku poziciju. To znači da će osigurati bolji položaj i za sebe, i za svoja gospodarstva, i za svoju budućnost. Domaći proizvođači mlijeka su desetkovani i broj im se od 2012. smanjio za 60%. Ne bih držao toliko da nemam direktne prodaje. Znači, direktna prodaja je ono na mlijekomatu ili ljudi, ako trebaju više, normalno uzme se više mlijeka, i to je cijena puno bolja, to je cijena po 4 kune. I sa 4 kune možemo nekako funkcionirati, ali sa 2 kune, ja mislim i 30 da je bila sad zadnja isplata, nemoguće je funkcionirati. Sreću u nesreći imali su OPG-ovi na području grada Zagreba, zahvaljujući potporama i izravnoj prodaji mlijeka. Da nije bilo direktne prodaje i jednim dijelom i potpora grada Zagreba, ne jednim dijelom, nego velikim dijelom, u ovom cijeloj farmi, veliki dio je potpora grada Zagreba, jer oni su prepoznali, u biti selektirali proizvođače koji imaju perspektivu i ulagali su u njih. Neki zastupnici u Europskom parlamentu djelomično su upoznati s našim problemima. Poznati problem koji imamo sa malim i manjima, to mislim da je jedan od većih problema koje do neke mjere može da se išta uradi ako se malo i ove parcele sklopi. To ponekad smo i kod nas u Sloveniji radili smo to i europskim novcima, tu mislim da ima neke mogućnosti, ali problem nam je jer su nam imanja mala. A drugo što mislim je jedan od velikih problema je ovi historijski da seljaci i u Hrvatskoj pa i u Sloveniji nisu po najbolje organizovani. Tako da kad nema dobre organizacije na strani seljaka, proizvođača, onda su u podređenom položaju i prema preradnoj industriji i isto kao i prema trgovini. Delegacija Odbora za poljoprivredu Europskog parlamenta na inicijativu eurozastupnice Marijane Petir obišla je distributivni centar za voće i povrće u Velikoj Gorici. Ondje traju radovi na izgradnji hladnjače vrijedne 26 milijuna kuna. Centar pomaže malim proizvođačima da svoju robu lakše plasiraju na tržište, a njihovi predstavnici susreli su se s europarlamentarcima. Mislim da je važno da zastupnici vide na terenu kako stvari stoje i u onom trenutku kad ja tražim nove mjere za Hrvatsku, kad tražim neku pomoć, kad tražim dodatna financijska sredstva, da imaju razumijevanje jer smo mi nova država članica i mislim da su iz ovih razgovora sa poljoprivrednicima na terenu mogli uvidjeti
da postoje razlike između novih i starih država članica, između jugoistočne i zapadne Europe, i to se mora uzeti u obzir. Petir je najavila i osnivanje kriznog fonda koji bi poljoprivrednicima trebao pomoći interventnim mjerama u borbi s turbulencijama na tržištu. Smatram da obzirom da poljoprivrednici nisu utjecali na ove situacije s kojima su suočeni, a koji utječu na njihovu poljoprivrednu proizvodnju, moramo naći financijska sredstva kako bi im pomogli, kako bi ublažili turbulencije na tržištu zbog promjene cijena, zbog nepoštene trgovačke prakse i svih ostalih problema. Taj novac ne možemo zahvaćati u već postojećem poljoprivrednom proračunu. Moramo ga naći negdje drugdje. Dakle, svi se moraju nekako stegnuti i otpustiti dio sredstava da osiguramo taj krizni fond iz kojeg bi upravo pomogli najosjetljivijim sektorima u onom trenutku kad im je pomoć najviše potrebna. Gradnja hladnjače vrijedna 26 milijuna kuna financirana je iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj u visini od čak 90%.